Htjeli smo raditi pjesmu sa Halidom. Ja, ali mu se nije svidio tekst. Ova pjesma Zio Kamatar, to smo njega zvali da nam otpjeva Špore drva ne vraća, a međutim nije htio čovjek da otpjeva Špore drva ne vraća. A mislim da baš legu u njegovu. To nam je nekako i dalje želja.